našem predavanju pokušati na neki način prikazati na koji način je hrvatsko zakonodavstvo i je li uopće hrvatsko zakonodavstvo spremno za robotiku u medicini. Dobar dan svima još jednom. Prije 99 godina je Karel Čapek napisao svoju dramu o robotima. To dio vas se vjerojatno se sjeća toga. Ljudi su stvorili robote, sve su im dali da rade, sve su regulirali, civilizacija je rasla i cvala i sve su ljudi uredili, osim što robotima nisu dali nikakva prava. Samo obveze, ali prava ne. I onda su roboti rekli, ne, mi želimo prava i ubili su sve ljudi. I to je kraj. Može. Tko je robot? Robot je neki mehanički uređaj koji liči na čovjeka, više ili manje, najčešće ima nekakve ruke, možda neke noge, i koji samostalno obavlja posao koji inače radi čovjek. Ili neka druga definicija koja kaže da je robot informacijski stroj koji misao, odnosno informaciju koji pretvara u rad. I taj rad ima veliki utjecaj na čovjeka i okolinu. I zapravo je tu kraj definicija robota, plus, minus, za razliku od zdravstvenog radnika. Tu je hrpa definicija ko je zdravstveni radnik. Iz povijesti, ars medica, posebni ljudi kojima je to poziv, koji se posebno školuju, medicinski univerziteti, pa se zatim uslijede niz ispita, stručno osposobljavanje, onda licenciranje, pa vječna edukacija. Da li to sve roboti imaju? Nemaju. Može. Što imamo kada to dvoje suprotstavimo? Sa jedne strane stroj koji ima sve da napravi u najkraćem vremenu najbolje, a nema niti osjećaj, nema niti straha, i on će povećati svaku efikasnost i svaku produktivnost. A nasuprot tome imamo čovjeka, zdravstvenog radnika koji je pun svih obveza i čiji rad je reguliran sa zakonima zemlje, ali i sa pravilima njegove struke. Jesmo li zapravo mi u našoj medicini regulirali te odnose? Mi danas imamo i robote i, hvala Bogu, zdravstvene radnike. Evo, ja ću sad, dok je kolega kad je dao uvod, pokušati na neki način, biti ćemo vrlo kratki zato što zaista nekakve relevantnih pravnih propisa vezano za robotiku i uređivanje robotike u sustavu medicine, mi ćemo govoriti s aspekta propisa koji su u medicini, u hrvatskom zdravstvu, praktički nema. Zaista ih nema. Možemo krenuti od temeljnog akta od Ustava Republike Hrvatske koji je na neki način garantirao, odnosno jamči svakom pojedincu zdravstvenu zaštitu, a ujedno je i Ustav naš propisao da država naša mora poticati gospodarski razvoj. I tu izvlačimo nekakav kontekst i mogućnost da i sama robotika kao jedan element koji je neminovan u sustavu zdravstva pronađe svoj put. Kad idemo dalje secirati zdravstveno zakonodavstvo Republike Hrvatske, onda dolazimo do temeljnog zakona koji uređuje zdravstvenu zaštitu, to je Zakon o zdravstvenoj zaštiti, koji u niti jednom svojem članku ne spominje
takvu mogućnost. Ne samo Zakon o zdravstvenoj zaštiti, nego i podzakonski akti, dakle pravilnici koji se na osnovu tog zakona donose, ne spominju izrijekom robota, odnosno robotiku kao nekakvi element koji bi mogao pomoći, odnosno na koji način bi zdravstveni radnici obavljali i pružali elemente liječenja, odnosno pružali zdravstvenu zaštitu, odnosno obavljali zdravstvenu djelatnost. Postoje određeni takozvani minimalni tehnički uvjeti opremljenosti bolnica, prostorija, ordinacija, gdje nismo mogli naći nikakvi propis, također ni pravilo koji bi na neki način regulirao i taj element. Kad idemo dalje, kad dalje seciramo te zdravstvene zakone, odnosno zdravstvene propise, onda možemo spomenuti također i određene odluke našeg glavnog osiguratelja, državnog osiguratelja, koji bi na neki način morao predvidjeti takve mogućnosti kad se ugovaraju sa bolnicama, sa zdravstvenim ustanovama, sa privatnim zdravstvenim radnicima, pojedini postupci u sustavu liječenja, da se na neki način i definiraju takvi elementi, ali njih još uvijek također nema. Kad idemo dalje, kad idemo gledati da li postoje određene nekakve smjernice društava liječničkih, ono što mi znamo što je propisano i kakva postoje u formalno-pravnom smislu, također ne vidimo nikakvi elementi da i to bude određen izvor prava za reguliranje pitanje robotike u zdravstvu. Praktički, za sada nekakvih relevantnih pravnih propisa u sustavu zdravstva vezano za taj element zaista sustavno ne postoji. Postoji ovaj element, ako ga uopće možemo povezati sa robotikom, to je sustav telemedicine, ali mi smatramo da on na neki način će omogućiti i razvoj i robotike, na takav način. Međutim, i ovaj sustav nije se u Hrvatskoj razvio u punom smislu riječi kako se on trebao razviti. Znači, sustav telemedicine, odnosno liječenja na udaljenost, praktički u Hrvatskoj vam je to na razini toga konzultantskih i određenih savjeta između liječnika i zdravstvenih radnika ili održavanja određenih seminara i predavanja putem telemedicine. Što je najgora stvar u cijeloj toj priči, što je biti meni osobno neshvatljivo, je da je zadnjim izmjenama Zakona o zdravstvenoj zaštiti, dakle našeg temeljnog zakona, koji je stupio na snagu 1.1.2019. godine, ukinut Zavod za telemedicinu. Ja ne znam da li u Sloveniji postoji ovaj Zavod za telemedicinu, ne postoji, da? Međutim, mi smo ga imali, ali on je sada ukinut. Dakle, on kao takav više ne postoji, odnosno on je postao nekakav odjel unutar, mislim, čini mi se Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, ali svoj subjektivitet više on također nema. Sad možemo krenuti na određene dvojbe. Mislim, kolega Cvitković je u početku naznačio elemente koje bi se u Hrvatskoj, mislim, to su dvojbe koje su uopće ne pojavljene, ne samo u Hrvatskoj, a koje će se vjerojatno pojaviti kad se postavi i regulacija na neki način takvog elementa, to je pitanje odgovornosti, odnosno subjektiviteta takvog nekakvog objekta, robota, da li on će imati određeni subjektivitet, vjerojatno neće, nadamo se, i da se to praktički neće ni dogoditi. I naravno pitanje liječničke greške koja se dogodi u elementima kad zdravstveni radnik upravlja robotom, koliko on može utjecati na samog tog robota i na koji način će se, kako će to utjecati posljedično na sam element liječničke greške. Dakle, robot nije običan stroj, to nije stroj za disanje, to nije niti infuzijska pumpa, niti mnogi drugi strojevi koji sada mi u medicini imamo. Tu se postavlja temeljno pitanje, hoćemo, dakle, postaviti da zdravstveni radnik ima atribut subjektiviteta sa svim ovim definicijama.
Tu govorimo da zdravstveni radnik ima licencu za samostalno obavljanje posla. Ili ćemo ostaviti robotu njegov objektivitet, pa neka bude pomoćni stroj neki. A možda ćemo robotu dati subjektivitet, što je kolega Paharić rekao, ali s time onda hoćemo ga provući da se obrazuje na medicinskim fakultetima, da se licencira, da se doživotno obrazuje i educira i onda usavršava, hoće li dobiti licencu i on i hoće li dobiti odgovornost, jer s licencom ide odgovornost. Hoćemo li to odlučiti ili ne? Možemo. U ovim kratkim zaključcima će nažalost ostati puno pitanja. Ja bih samo na kratko rekao da robot nije niti pravna, niti fizička osoba. Mi mu dajemo ljudi subjektiviteta, atribut subjektiviteta ili objektiviteta. A istovremeno ćemo si postaviti pitanje je li za njegov rad ili grešku u njegovom radu, je li odgovoran onaj koji ga je napravio, onaj koji s njime radi, recimo ja sam pedijatar i intenzivist, ili je odgovoran on, robot. Kada govorimo tko s njime upravlja, je li to upravlja liječnici robotom? Ili možda IT stručnjak ili fizičar? A ako liječnik, gdje se on educirao za to? Pa ja se recimo mučim s običnim Androidom, D9.0. Ako liječnik ne upravlja s robotom ili ne bi trebao upravljati s robotom, na koji način se suočiti s činjenicom da liječnik upravlja cijelim procesom liječenja i odgovoran je za liječenje, a ne upravlja sa tim robotom? Šta tu ima? Rupu u liječenju? Ili ako upravlja fizičar, da li to znači da fizičar će sutra postati liječnik? Na kraju, ovo je naša neminovnost. Roboti i ljudi će raditi skupa, to je sigurno. Puno više nego li danas. Niti jedan rad se ne može zajednički raditi bez regula. Danas je čovjek u neravnopravnom položaju. Zbog čega? Jer je čovjek jako reguliran. Ja se moram obrazovati na fakultetu, proći obuku neku, pa dobiti licencu, pa se stalno usavršava, svaki 6 godina se opet licencira, pa se opet usavršava. Svako malo mi država sa svojim zakonima stoji sa jedne strane, a pravda struke mi stoji sa druge strane. A ispred iza mene su pacijenti sa svojim zakonima. A koga ima robot s lijeve strane, s desne strane ili s predne strane? Nikoga. Dakle, mi nismo ravnopravni. I za kraj, za ovaj slajd, naše mišljenje, šta će od toga biti, to se ne zna jasno, da robot bi morao biti samo i ostati kao pomoćnik. A čovjek, zdravstveni radnik, bi morao imati kontinuiranu ovlast njime upravljati. U svakoj sekundi liječenja prekinuti ili nastaviti to liječenje. Evo, za kraj smo tu 2 slajda ćemo vam prikazati. Ne možemo prikazati nekakve relevantne zakone u sustavu zdravstva koji reguliraju taj element, ali možemo apele liječnika i zdravstvenih radnika koji su upućeni u Ministarstvo zdravstva da se taj segment na neki način regulira i u Hrvatskoj, kao svugdje u svijetu. Međutim, to ne znači da Hrvatska ne prati, odnosno hrvatsko zdravstvo, standard svijeta, po pitanju robotike u medicini. Dapače, mislim da smo jedna od jako utjecajnih zemalja po pitanju primjene robotike u neurokirurgiji, apsolutno. Tako da, naši liječnici idu bez obzira što im resorno ministarstvo u tom ne pruža ruku, ali oni svjesno i samosvjesno idu naprijed i grabe zajedno sa novim tehnologijama kako bi na neki način osigurali adekvatnu zdravstvenu zaštitu svakom pojedincu u skladu sa najnovijim medicinskim dostignućima. Naime, evo za kraj, najbitnije
najviše robotika u medicini, praksi je prisutno u kirurgiji. Pa je tako u neurokirurgiji je u kliničkoj bolnici u Zagrebu, to je bolnica Dubrava ime, je već niz godina u postojanju robot koji je pokupio mnogo nagrada u svijetu, a služi tome da vam guši mozak. Stvarno, dakle, lijepo se legnete, nema doktora, on je negdje tamo, ali imate one ruke sa početka. Pašiljak tu, pašiljak tu, pašiljak tu i krenu. Postoje i roboti koji rade operacije u trbuhu, kroz 3 malene ruke kao kemijska olovka. To rade jasno ljudi, barem su do sada radili. Sada počnu raditi roboti. Ima stvarno ruke, 3, i gura vam instrumente u trbuh, vi za to vrijeme to možete gledati. Sad kad se vratimo na Karla Čapeka, samo se sjetimo kad jedanput dođemo po takvog robota kao pacijenti, jesu li mu ljudi dali njegova prava ili nisu i šta će mu taj čas napraviti s nama.